U hrvatska kina stigao je jedan film e, za koji evo toplo se nadam da će biti gledan i da će biti jedan od hitova u predstojećim mjesecima jer kad se radi o redatelju goranu kolenoviću onda čovjek to i očekuje dobro mi došli Hvala. Hvala. Redatelj filma e, dje, e, Smrt djevojčice sa žigicama Goran Kulenović i jedna od glumica iz filma Ivo Babić. Pozdrav. Dobar dan. E, prije svega, evo, ja sam gledao film na svećenoj premijeri i e, neću ja iznositi ovdje svoje e, stavove ni kritike, e, jer naprosto nisam filmski kritičar, mogu samo reći da mi se film jako svidio i da sam do, do samog kraja bio Uh, investiran. Onako, da, bio sam unutra. I dobra je stvar što si mi rekao kad smo se čuli to prije podne, prije premijere, razgovarali smo o tome kako je film rađen prema romanu Zorana Ferića i onda si me pitao da li sam ja pročitao roman, ja sam rekao do pola, onda je rekao nemoj slučajno pročitao do kraja jer ti neće biti fora gledat mm. film, jer onda nešto što ne bi smio znat' Ćeš da prerana. zato što je u filmu zapravo ta krimi priča je važnija u filmu ona je okosnica filma ta istraga ubojstva dok u knjizi je zapravo toliko drugoga se puno više događa da nije toliko presudno e, znati, znati ubojicu, dakle e, puno više toga je naravno u knjizi, mi smo film gradili kao krimić prvenstveno. Smrt djevojčice sa žigicama je bio e, bestseller Zorana Ferića, njegov prvi roman, ne da, prva da, knjiga, da, nego da, prvi roman. Da, da, to se ljudi pobuneju kao pa imao je knjige prije, ne, prije su bile zbirke priča, pa ovo je baš prvi roman i to je zapravo nešto najfilmičnije što sam ja u životu pročitao. jer kad se čita knjiga, odmah vidiš te slike pred, pred očima, plus što je toliko maštovito to da smo se mi samo zapravo mučili kako to sve svest na trajanje filma. U, kad se ti kontaktirao Ferića? Joj davno, još odmah nakon mog filma Pjevajte nešto ljubavno, sam ja njega, jer sjećam se da sam mu dosta friško pokazao Pjevajte nešto ljubavno, tad mi je već bila ideja, ajmo pisati i onda producent s kojim sam tada radio nije baš pokazano, nikako, kao da, da, trebali bi to raditi, ali ništa se nije događalo. A ja sam htio da Ferić piše prvu verziju scenarija, bilo mi je to bitno da, da se ne bavim samo ja time. I onda je to tako malo godinama stajalo sa strane, dok nisu dečki iz Livada produkcije koji su mi stalno slali nekakve svoje prijedloge, pa kula, ajmo ovo snimat, meni se to niš nije dopadalo. I onda sam zbrojio dva i dva napokon i rekao sam, ok, tu su ljudi koji bi htjeli ovaj, raditi film, tu imam odličan tekst koji bi se trebalo raditi. Idemo i onda su oni ušli u to, odkupili prava sferičan dogovorili sve i onda je krenulo. Meni je zapravo zanimljiva bila e, činjenica da se ti odlučio raditi e, film prema nečije, nečijem scenariju odnosno prema nečijoj priči, s obzirom da do tada to nisi nikad radio, ako se ne varam. Pa ja uvijek kažem da zapravo ja najradije ne bi nikad ništa u životu napisao jer mi je to najveća muka, nego pišem zato što ne dobivam Dobre materijale. A znači to je razlog? Da. Samo to? Pa, da, meni ako ne ljudi, ako neko ima neke, dobro, pošaljite mi. Ovaj, sutra zatrpano, ono, ima sutra, Zatrpano. Da. Ne, ali obično su to neke priče ili koje mene ne zanimaju, znači nisu, ono, pošalje tu i tamo neko nešto, ali ili mi nije to u mom, mom džiru, ili mi nije dovoljno dobro, možda za nekog drugog je, i onda mi se, ovo mi je baš bilo, uf. A dobro, ali s obzirom na, na koliko pet sezona bitangi, je tako, na četiri sezone crno-bijelog sveta, ok, tu je Igor Mirković bio unutra, e, n, n, nisi jedini scenarist, ali onda je dobro zapravo da mu ljudi ne, e, ne šalju dovoljno dobre scenarije, ne bi nikada ovo se Onda ne ja moram sjesti pisati, to mi je najveća muka u životu, moram priznat, sjest pred prazan ono, ekran i smišlja to, ono, moram me natjerati, ljuta nevolja srećom da sam slobodnjak, da nisam nigdje na plaći, pa onda da bi preživio sam primoran nešto smisliti. u filmu glavne uloge igra Ozen Grabarić, Goran Avojec, Slavko Sobin, Iva Babić, Jelena Lopatić, Jelena, Lopatić, Jelena Lopatić, Lopatić, tako je. Slavko Juraga, Nikša Butir, Luka Petrušić, Voja Brajović, Izvrstan također Borko Perić. Borko dakle Perić. fantastična glumačka postava. Iva, tvoja uloga je uh, fantastična, o, dobro, hvala vam. malo te ima u filmu, <laughs> ja, zapravo, ko, ja, ne znam, tri ili četiri scene se pojađaju. zapravo čak vrlo, vrlo nezahvalno jer Iva je cijeli film, zapravo njen, njen lik je cijelo vrijeme u nekom povišenom da, raspoloženju da. i to je zapravo najteže jer ona nema tu prostora doći da. do toga. I meni je to divno kako to Iva napravi. Ja sam njoj rekao, ona je jedna od onih glumaca gdje gredatelj nema posla, samo sjedne i izvolite. Kad smo jučer se dogovarali tko će doći s tobom, pa ste mi predvečer javio da dolazi Iva Babić, oduševio sam se jer baš zbog toga što je njezina uloga mi je bila vrlo dojmljiva I onda sam razmišljao zapravo o tome kako, e, bilo ti je strašno teško, pretpostavljam u smislu e, kako, kako kreirati taj lik, jer to je žena koja je zgubila djeta. Znači, mm, to je valjda nešto, neka od najgorih mogućih emocija koju žena može doživjeti. Od kud si krenula, mislim, kako je bilo, jer, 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 jer ta e, dojam koji ostavlja tvoj lik je Hvala vam. Vjerim, Za početak, vjerim. hvala da. vam na da. ovim velikim i divnim komplimentima. Da. Ali nije mi bilo teško zato što je s Kulinovićem jako lijepo i lagano surađivati. Našli smo se, kad mi je ono pondio, razgovarali smo o tome i zajedno smo došli do neke ideje. Ali ja se ne sjećam da smo mi zajedno došli <laughs> ja mislim da je to Iva sve sama. <laughs> Dobro, tako on to tvrdi. A, a, i super je što mi je Goran dao jako veliku prostor u slobodu, tako da um, mogla sam napraviti što sam htjela. A moja neka ideja i misla iza toga je bila, m, kao što ste rekli, velika je situacija, velika je tema, tako da je tražila nešto veliko, tako da me asociralo na neku grčku veliku dramu, nekih medeja ili tako, onih snažnih nekih ženskih likov u velikoj literaturi kojima se događaju tako izrazito velike tragedije, tako da nekako probala sam to inkorporirati. li ti knjiga um... pomogla kad si se pripremala? A, ne, iskreno, potpuno sam se samo bacila u, u, u ovo što sam rekla. Da, kroz Čitala tu si roman. prije? Čitala sam ga prije nekada, u zadnje vrijeme nekako... I imam dojam da ako krenem čitati i roman i scenarij, pošto nisu jednaki da me mm. može jedno odvoći od drugoga, mm -hmm. tako da se fokusiram da. onda ipak više na ovo konkretno što Mislim jer u knjizi ima, prikazati. u knjizi od tog lika ima, ima više ona ima. Upravo to sam te reći, zapravo u samom uvodu, u samom, na, na sprovodu da, doznajemo puno više nekih detalja I ima cijela priča u knjizi, cijela priča u knjizi sa tim njenim, recimo da radimo mini seriju nekakvu možda za Netflix. Ili ovako, to, bi, to ta priča bi sigurno bila puno puno spin šira. Spin-off sad ćemo. Spin-off <laughs> ćemo napraviti, spin <-off>. Renata. <laughs> Spin-off, Renata. Ne, ne, ali to, to je meni recimo, to je jedna od onih uloga kao je recimo i od Borka Perića. To, su, to je vrsta uloga gdje ja imam osjećaj da redatelj, ako glumac ne ulovi sam i da ja kao redatelj njemu ne mogu tu puno, kako da ja kažem igraj e, ožalošćenu majku. Mislim, n, tu baš treba odabrat glumca koji će to znat e, sam si nać to, to u sebi. Isto je tako uloga Borka yeah. Perića koji glumi čovjeka koji je poremećen, a ne smiješ ti u filmu znat, mislim, to je stalno na rubu. Ti ne znaš nikad koliko on glumi, a koliko je stvarno ovaj, mu nije dobro. Ne? I tu je, mislim, Borko je, isto... Je Borko je fantastičan, ali, ali, ali mislim, navikli smo da je Borko uvijek. Da, da, pa dobro, ja sam tu išao malo na sigurne da, ove, neke. Da, da, ja sam iva je bila kod nas u Crno-Bijelom svijetu i mene je kod nje oduševilo baš to što se ona baci na glavce u ulogu i ne, u Crno-Bijelom svijetu imala posebno nezahvalnu ulogu jer je ono, tak to je recimo jedna ona uloga šarmantna, ali je funkcija u priči, nije, nema ona neku veliku i to, ali vas se to baci ono, bez razmišljanja i sfura to fenomenalno <laughs> i ono, ništa je čovjek ne treba zapravo govoriti. <laughs> Tako da. E, za, evo, ljude koji ne znaju puno o filmu ili nisu uopće se nikad susreli s Ferićevim romanom, e, doznali smo sad da se radi o nekakvoj krimi priči, iako roman je zapravo puno više od krimi priče, mm. a kako bi ti žanrovski o o karakterizirao ovaj film? Kud bi ga smjestio? Što je to? Pa, mislim, to je krimi drama. Čim kažeš drama, onda hrvatska publika ima zazor, jer mi imamo mm. puno tih drama od kojih ljudi malo već počinju zazirat, makar su neke od njih i odlične, pa onda mi to furamo kao čisti krimić, ali naravno da tu ima jako puno, u krajnjoj liniji moderni krimići više nisu samo, uvijek su to nekakve i socijalne drame i društvene drame i osobne drame, znači ima tu puno, puno jakih emocija, tako da mislim, ja bi krim, baš kad bi ovako iskreno govorio, to je kriminalistička drama. Ali recimo u duhu je negdje najbliži nekakvim noir, noir uh -huh. filmovima, znači postoji ovaj, taj, taj atmosferičan da. vrlo film. Ja bih rekao, m, trudim se pratiti hrvatski film koliko, koliko uspijem, e, ja bih rekao da nije nikad snimljen ovakav film u Hrvatskoj, ali mi se čini da nije. Ne, ne mogu ga s ničim relevantnim uspoređivati, barem, ne znam, u zadnjih 20. godina, ili se varam. Tebi padano, pa padano. ja bi se složila s tim da. što ste rekli, zato što, da, apsolutno, i upravo to je, zato što je žanrovski, male žanrovski film u hrvatskom filmu da. u zadnje vrijeme i većinom prelodavaju socijalne drame, ako bi morali neki žanr odrediti im. No. I zato, ja ne bježim od toga da je ovo zapravo, da, krimić je i mislim da je to njegova kvaliteta i snaga i ono što može, nadam se, privući publiku u Kina, da pogleda jedan krimić koji nemaju priliku često vidjeti u hrvatskom filmu. O, film detekcije gdje do zadnjih mm -hmm. trena ne zna se tko je i što je, što mi je naglašeno više puta prije ovog podcasta da ne <laughs> Tako da, evo, da, bilo bi lijepo kad bi publika došla sama u da. Kina i otkrila. I, ali super je i to što je tako, tako lijepo ispričana priča da zaista evo i sad nekoliko je bilo projekcija pred publikom u Puli mm -hmm. i na Rabu i, da, i, i u Zagrebu. Da, ljudi jako lijepo emotivno reagiraju. Da, o... i zaista do samoga kraja a toliko je dobro zapletena priča do samoga kraja se ne zna tko je iza tog zločina tako da drži pažnju i da. zanimljiv je. E, recimo kad e, razmišljam o tvom nekakvom liku i dijelu e, onom što po čemu te publika e, pamti a ti meni spadaš u, u, u recimo neku e, reko bi to tako manju skupinu redatelja koji su e, poznatiji javnosti Nekako, čini mi se. Vjerojatno zbog prve tvoje velike kultne serije Bitanga i precize, koja je dan-danas strahovito gledana, da, jel tako, i na meni. youtube um, I ti si mi nekako vezan apsolutno uvijek uz Zagreb. Dakle, tu je, uh, pjevajte nešto ljubavno, Bitanji i preciza no. koje nužno nisu, nikad se ne spominje zapravo da je to Zagreb, da, ali vidimo da, da je Zagreb, crno-bijeli svijet Zagreb, bio je onaj jedan uh, dio omnibusa... Da, da, da Zagrebi, 24 tako? sata, da, gdje je zapravo to zagrebačka priča ravno do dna. To Upravo tamo... tako. Znači, ti si meni uvijek vezan u da, da, da. i to, to mi je, ono, jedan kroz jedan. I sad, odjednom, Kulenović radi film koji je smjestio... Ali nije neobično zapravo, jer uh, Ferić je, kad je pisao knjigu, bio u sličnoj poziciji nekog polu outsidera, jer on je na tom rabu ljetovao, da. uglavnom ljeta provodio i onda mu mašta radi, a tak sam i ja na Krku u Malinskoj cijeli život proveo samo ljeta i onda ti mašta radi i misliš šta se ovdje događa na ovom otoku kad, nas, kad mene nema. Zimi. Ovaj, da, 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 šta ti ljudi rade onda da. ti svašta pada, pada na pamet. Uh, I tu sam se negdje ja povezao u, u, u tom smislu. Naravno, meni je ovaj film najveći izazov u životu baš zbog toga što sam izmješten iz svojeg tog nekakvog uh, komfort zone. Uh, tako da... Radnja se zapravo, film je sniman najviše na Rabu. Mm. Radnja, a nisam sad uvro taj dio, ne spominje se ime otoka tako? To je spomene kao spomene se, tu i tamo se spomene, Koji? ali ne inzistira se na tome. Spominje jer je... se Rab baš. Spominje, spomene se tu i tamo, ali, ali i piše na početku, ali nije, nismo ni htjeli U stvari, ić... da, piše. Da, da, da nismo, godina, nismo ni htjeli ići previše na to, jer taj Rab je zapravo metafora za, ne samo, ja, ja bi čak rekao, ne samo za sva naša mala mjesta na, na otocima da. nego čak i ono na Balkanu kao u tom smislu neke male zajednice koja jako drži do sebe i koja je na neki čudan način povezana. Dijalekt je rapski? dijalekt je rapski. Da, tamo... imali smo, pardon. Da, da. Imali smo voice coachove. Da, da, u... da, da u prvo su nas... nam uh, rabljani čitali cijeli, <laughs> ono, ko radi o dramu su nam pročitali. Jer to je čak bilo malo i smiješno jer su oni ravno čitali bez uh, nekakvog dramskog ovoga, ali to je prvi, glumcima prvi nekakav bio kako to zvuči. Jer je zeznut je taj dijalekt, je. je stvarno... Je li nekom bio bliži, recimo, zbog porijekla? Je, je, naravno, istrijanima i mm. kvarneranima. Mm je to ta melodija je njima da, već usađena, pa samo e, izrazi. Svi koji su kontinentalci e, su puno teže dolazili do te melodije u, u govoru. Jedan, e, nešto je snimano u Crnoj Gori. Uh -huh. koja, sniman koja je, scena? je scena samostana, je snimana u Crnoj A, ja. Gori, u katoličkom samostanu na, u Crnoj Gori. Niste mogli naći ništa bliže? Pa e, moram priznati da je pitanje Mislim, da li, bi, pitanje da li produ... bi dobili do, dozvolu. Mislim, to je prvo vjerojatno pitanje koje ti je producent postavio. Čekaj, nemaš ništa. E, dobro, nama su, nama su crnogorici bili ko a, pa je o, to da. onda spretno Aha. ispalo, a velim, ne znam da li bi nam katolička crkva u Hrvatskoj dala dozvolu da snimamo tamo. Da. E, to je jedno. Drugo, prekrasni su ti njihovi tamo lokacije u Crnoj Gori i scene oko e, psihijatrijske bolnice Kampor su snimane u Crnoj Gori, jer prava psihijatrijska bolnica Kampor na Rabu je potpuno obnovljena, tako da to nije bila opcija snimat, snimat na Rabu. Sve ostale lokacije smo mi zapravo našli na, na Rabu. Iako smo glumili vrijeme od prije 30 e, godina, ali smo uspjeli nekako uklopi da, da izgleda, ne izgleda ako prekrasno turističko mjesto što Rab zapravo je da, danas, da. ali kad se e, isprazne te ulice, kad se dođe u jesen, u zimu, kad se spusti noć, onda to ipak e, malo drugčije izgleda. Evo, već smo lagano pri kraju. E, iva, e, moram još malo, odnosno želim još tebi malo posvetiti vremena. Ne e, Što sad je trenutno aktualno kod tebe? Radiš na nekom što novom projektu? Da. Evo, u petom mjesecu mi je bio izašao jedan film u američkoj distribuciji, to jest u produkciji, tamo imao premijeru i sad bi trebao, ne, ne znam točno, ne, krajem ovog mjeseca, izaći na Netflixu. Vijest da je to Netflix u Americi, ja sad nemam podatak mm -hmm. kada je, kako će doći poslije u Europu, ali vjerujem da bi trebao i onda kroz par mjeseci i to biti prikazano. A nešto snimam isto trenutno seriju jednu koju ne smiju nažalost govoriti o tome kako to najčešće biva s tim ugovorima i Perica se očekuje početak snimanja druga velikog perica. odlično, lijepo Kula, kazalište, vraćaš se u kazalište sad ili radiš više Pa ne načinu... vraćam se u kazalište jer... Mislim vraćaš, zadnji put kad si mi tu bio, onda smo da, u kazalištu. Da, da, bili u kazalištu. ja bi se... To je zapravo bio tvoj izlet Meni je da, to taj izlet da. i meni se svidio i ono, ja bi ga opet rado ponovio, ali opet pitanje je ta nezavisna produkcija, nažalost na kazališna je takva borba mm. ovo, za život, na život i smrtak da ono, jedno da napišem neke ono dva glumca i dvije stolice i... Tako, da. <laughs> A dobro, mislim, u Hrvatskoj je svaki dan preživljavanje budimo realni bojim se, bojim se da ću morat a i za film, za film sam zapravo radio za džabe tako da sve džaba <laughs> pa da ne, nije, nije bilo budžeta za, za produkciju i za, za redatelja tako da ovaj mislim da se sad malo bacam u komercijalu ovaj, da, da malo obnovim uh, budžet dakle da, nisam imala ovaj podatak o moment, da. Ma, nije, nije ni bitan za, za, za film, ne? Ali, ali nisam ja jedini hrvatski redatelj koji radi bez, bez honorara. Mislim, to se povremeno događa jer jednostavno dođeš do nekog momenta gdje ti budžet pokriva snimanje filma i ako se ti ne odrekneš honorara nećeš jednostavno ući u snimanje filma i onda želiš to napraviti. Sjajna onda... naša kinematografija. Ajde, onda se moraš malo baciti sad na reklame i spotove, pa... pa da neke, da veli, nek... Neku komercijalu. Da nešto ušičariš za, za, da, idući, da, projekt, za, da. za idući projekt. Pa, baš mi je evo sad pao na pamet jedan, uh, jedna replika iz neke serije koju sam nedavno gledao, gdje kaže lik, kaže, život je zapravo konstantni rat niskog intenziteta. <laughs> pa, Zasnano, uvijek pa, su neke da Da, kad Umjetnik, da, da. onda je sigurno ove, stalna borba i rat, ali to je s druge strane opet dobro jer te tjera da budeš aktivan, kreativan. E pa to! I... Da, znači da si živ. Da, da, Už... da, da. da. Borba. <laughs> borba. Evo, borba i za svakog gledatelja u kinima. Eh, ja vas iskreno pozivam da eh, dođete pogledati ovaj film. Nećete eh, pogriješiti. Neće vam Nećete biti žal. se žaliti. Da. Ne znam kaj ja još možemo reći. Jedna kratka rečenica. Eh, evo. Ivo, zašto bi ljudi trebali doći gledati taj film? Pa, Nako. evo, zato što će se zabaviti. Evo. Da, stavlja. koliko god će vas možda neke e, scene i možda i užasnuti, neke će vas i ono... Dobro, e, treba rasplakati. reći da je malo pomaknut film. Da, ja, da, da, ali, aj, aj. ali generalno ćete se zabaviti jer sve je to zabava <laughs> da, na kraju. Da, da, da. Ima, im, ima onako stvarno specifičnog humora je, je. u nekim trenucima, da. ali to je Zoran Ferić. Da, da, i najvažnije Koga, i je da, šito... najvažnije da ne bude dosadno. Da, ovaj, to. Je. Da a to nije. Mislim, ako nešto vjerujete, vjerujte da ovaj nije film dosadan, tako da... Hvala vam lijepo na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala. Puno sreće s filmom i evo, nekom drugom prilikom se ponovo družimo. Hvala. Bog.